Pa formalno klub se osnovao 78. godine, međutim ti počeci su bili par godina ranije. Jedna određena grupa ljudi vezana u sport i šire osim stolnog tenisa vidjeli su da ima zainteresiranih mladića i djevojaka, prvenstveno u ovih mlađih kategorija u osnovnoj školi, da nešto pokušavaju igrati, međutim, niti prostora, niti uvjeta, sve se to svelo na nekakve stolove u bazenima, u hotele. Da smo pokušali okupiti ih, napraviti jedan klub koji bi trebao biti stožerni klub, da pokrene omasovljavanje, da pokrene sportske igre osnovnih srednjih škola i da po mogućnosti, da smo mi to perspektivno zamišljali, nekakvo natjecanje grada Dubrovnika. I u istinu, to natjecanje grada Dubrovnika zaživjelo je punih 40 godina, kao i sam klub, i to pod nazivom Gradska liga. Gradska liga je važna jer nas je uvela u stolni tenis, došlo je do osnivanja kluba i ono što je jako lijepo danas nakon 40 godina čut, a to je da Gradska liga svih 40 godina je uspjela se održati natjecanja. Paralelno sa stolnoteniskim klubom Libertas, osnovan je i stolnoteniski klub HTP Dubrovnik. Klubovi zajedno rade na organizaciji različitih natjecanja. Dvorana je otvorena negdje oko 18.10.81. A mi smo u 9. mjesecu prije otvaranja imali otvoreno prvenstvo Dubrovnika u stolnom tenisu. S obzirom da su nastupila dvoje nizozemaca turista, možemo reći da je bilo međunarodno natjecanje. I Libertas i HTP Dubrovnik nastupaju u Gradskoj ligi, te krajem 80-ih uz pristanak Stolnoteniskog saveza Hrvatske počinju nastupati u Crnogorskoj ligi, gdje ostvaruju zapažene rezultate. Obzirom na dugogodišnju suradnju te povijesne okolnosti, 1993. godine klubovi se ujedinjuju, te zajednički djeluju pod nazivom STK Libertas. Za tajnika je izabran Vlaho Zlošilo, a za predsjednika Josip Martinović. Godine nakon ujedinjenja, obzirom na ratne okolnosti, bile su izrazito teške za razvoj kluba, ali i sporta općenito. Naime, čovjek ne može vjerovati da to kad sam bio mlađi, mi smo igrali stolni tenis u Izviđača, to je klub koji je bio, imao je prostorije gdje sada dječje obdanište, odnosno dječji vrtić, pokraj hotel Imperijala. I tamo nije bilo loptica. To kad bi nabavili negdje i kupili lopticu, to je bilo čudo. I onda smo mi to lijepili, to čovjek ne može vjerovati. Ja sam imao uvijek malu kuticu, sa sobom i unutra je bio aceton, nožice i pinceta. I sad kad bi pukla ona loptica, mi bi izrezali taj komad koliko je puklo, nalijepili ga sa acetonom, sa glas papirom, možete zamisliti ono milimetar, pola milimetra, bi mi to nekao i bila je spremna za igrati. I normalno možete sad zamisliti kad je na krivu stranu udarila ta loptica, da je skakala lijeva ili desno, ali to nas je nekako zabavljala. Sredinom 90-ih klub ulazi u drugu Hrvatsku ligu, no zbog financijskih poteškoća od nje odustaje, te egzistira bazirajući se na mlađim uzrastima sve do kraja 90-ih. 2000. godine sponzor kluba postaje tvrtka Marin Color na čelu s Marinkom Matulovićem, te STK Libertas osvaja drugo mjesto u drugoj Hrvatskoj ligi. Dvije godine kasnije okreće se nova stranica u povijesti kluba koji uz pomoć stolnoteniskih legendi Dragutina Šurbeka i Stanka Eskulića ulazi u prvu ligu, a nazivu kluba dodaje se nastavak Marin Color. Grupa ljudi sa mnom na čelu tih godina, dakle, odredila je neke svoje ciljeve koje smo zacrtali. Dakle, to je bio plasman u prvu ligu što smo napravili. Drugo je bilo financijski klub konsolidirati, osigurati financije stabilne, ojačati kadrovski, dakle, pozicije trenera i svega ostalog u klubu. I to smo napravili. Treće je bilo da krenemo u Europu, da tamo napravimo jedan iskorak i da pokušamo igrati tu Europu. Evo, trajemo dosta dugo u Europi, sve te godine od tada smo u Europi. Evo, prošle godine smo čak odigrali i četvrt finale, što je ono strašno veliki uspjeh za naš klub. To je nešto, ne znam da li kad ćemo to uspjeti ponoviti.
Posljednjih 15 godina klub napreduje na svim područjima. Od 2002. godine do danas u Superligi ostvareni su zapaženi rezultati, te je osvojeno jedno prvo, dva druga i devet trećih mjesta. Zaista Libertas danas, moram reći, je jedan od najboljih, ako ne najbolji klub u Hrvatskoj. Ima kvalitetnu školu, ima dobrog trenera. Mislim da imaju lijepu budućnost dok god je gospodin Marinko Matulović na čelu toga kluba. Mlađi uzrasti, još od kraja 90-ih, nizali su uspjehe i medalje. Klub se tako može pohvaliti titulom ekipnih prvaka Hrvatske, te s nekoliko osvojenih međunarodnih turnira, kako u ekipnoj, tako i u pojedinačnoj kategoriji. Svakako uz tu natjecateljsku komponentu treba izdvojiti jednu socijalnu, društvenu komponentu gdje je angažirano puno mladih ljudi, gdje je klub postao prepoznatljiv i iz Dubrovnika se izdigao jedan klub koji je postao prva Hrvatske, a igrao je i niz zapaženih evropskih natjecanja. Prošlogodišnja ekipa pa bila je nekako super su se svi poklopili. Baš su i posebno još važno kod te ekipe što je tu bio i Miho Simović, koji je ono dijete koje je poteklo iz našeg kluba i kojega već ko klinca sam ga još vozio okolo tisuće i tisuće kilometara po cijeloj Hrvatskoj svugdje. Kvalitetan rad s mladima prepoznat je na nacionalnoj razini. Hrvatski stolnoteniski savez pokrenuo je projekt regionalnih centara u kojem Dubrovnik ima zapaženu ulogu. Mi smo sada želili u ovoj godini pozicionirati, znači, još više rad sa mladima i težnju da se pokrene manji klubovi u okolini. A Dubrovnik nam je izuzetno važan kao klub zbog toga što je to centar Dubrovačko-neretvanske županije i svih okolnih klubova koji su u toj regiji. Naravno, tu mislim i na Otoke, na Bela Luku, Korču, znači klubovi koji su vezani, ali Dubrovnik kao perionica kvalitete i kao nosilac kvalitete je tu zamišljen u našoj strategiji kao centar. Proteklih sezona Dubrovnik se zaista pozicionirao u centar hrvatskog stolnog tenisa, no ne samo na igračkoj razini. Pa Dubrovnik je uvijek bio specifična priča, barem ovo prošla sezona i ova što sam ja u klubu, i u Hrvatskoj nema ni jednog sličnog kluba što se tiče vezano uz organizaciju, navijače, grad, općenito sve vezano oko kluba. I mislim da to je jedna pozitivna priča za hrvatski stolni tenis i bilo bi za sve nas bolje da je puno više takvih klubova, da se ljudi sa strane priključe klubu, da volontiraju koliko mogu, naravno da pomognu klubu u bilo kojem smislu. On se organizacijski diže i napreduje u mlađe kategorije koliko vidim. Mislim da se razvija u dobrom smjeru i treba će još par godina da bude na europskoj razini. Ali već u principu to je sve u redu i nema velike razlike. Jedan od zaštitnih znakova kluba su njegovi navijači, koji su poznati na razini cijele Hrvatske. Stolni tenis klub Libertas je, nekako mogu reći, meni posebno u srcu, zato što klubova ima puno svugdje, jel? Međutim, nema previše klubova koji imaju i srce i dušu. Ovo je zaista jedan od klubova koji to je stalno pokazivao i danas pokazuje, znači, svojim pristupom sportu, svojim navijačima, svojim igračima. Tako da mogu reći, tu je zaista jedna posebna sportska atmosfera. Osim na utakmicama Superlige, dobra atmosfera vlada i na drugim susretima. Pituri značajne rezultate ostvaruju u drugoj hrvatskoj ligi. Evo, ove godine smo ostvarili, opet smo prvaci te dalmatinske regije, to nam je bio i na početku plan sezone i to smo ostvarili. Nijedan uspjeh ne dolazi preko noći, već je rezultat dugotrajnog i napornog rada. Mi smo zadržali ipak jedan kontinuitet. Mi smo trajali tu 40 godina, od ništa smo krenuli i postupno je išlo. Nije to ništa došlo preko noći. I kao što sam malo prije rekao, u potporu sa pravim sponzorom, sa pravim entuzijastom kao što je Marinko Matulović i sve ovo logistikom koju sada imamo i gradu gdje su puno bolje uvjeti nego što su to bili prije, to je rezultat rada od 40 godina. A osobito rada ovih zadnjih par godina na čelu sa gospodinom Matulovićem. Ja, meni je srce puno, puno, puno kad vidim ove uspjehe današnjeg STK, Libertasa, a naročito onaj osvojeni kup prije godinu dana po prilici.
Uspjesi stolnoteniskog kluba Libertas Marin Color nisu na ponos samo klubu, već i cijeloj lokalnoj zajednici. Evo, iskoristio bih ovu priliku da kao predsjednik Društva saveza športova u ime svih naših članica čestitam prvih 40 godina stolnoteniskog kluba Libertas Marin Color i zaželim im bar još toliko, ali naravno sve ove uspjehe da ponove na ponos svih nas u Dubrovniku. Nezaobilazna je uloga bila Mirka Prpića, pokojnog, nažalost, koji je izgradio niz mlađih igrača. Kad bi sada krenuli u Mirku od početka pa do kraja, morali bi potrošiti puno sati. U svakom slučaju, jedan izniman čovjek, čovjek iz naroda, koji se možda nije toliko školovao stolni teniski, međutim imao jedan prirodni talenat za stolni tenis, kako kroz struku, tako i kroz osjećaj za djecu, za svoje kolege trenere. S njim je bio uvijek poseban gušt razgovarati, uvijek se možeš čuti nešto novo. Nije puno pričao, ali puno je kazao. Jel? Htio bih još ovim putem reći da je kvaliteta dubrovačkog i caftaškog stolnog tenisa vezana za preminulog trenera Mirka Prpića, koji je možda i jedan od najvećih entuzijasta stolnoteniskih na našim prostorima. Ma on je vjerovatno jedan od najzaslužnijih u svakom slučaju ljudi koji za cjelokupni razvoj kluba i ovo što je klub sad i baš mi nedostaje. Ono je, s njime sam izuzetno dobro surađivao. Zajedno smo radili, trenirali, putovali i to je baš gubitak ono koji, ne znam, često mi padne na pamet. Ono, Mirko je osoba bez koje ja ne bi bio tu gdje. Jesam sad osoba koja me uzela kad sam bio u vrtiću i prve stolnoteniske korake sam napravio s njime, ali ne samo prve, nego većinu svoje stolnoteniske karijere sam upravo odradio uz Mirka koji je svaki tjedan išao sa mnom na putovanja po cijeloj Hrvatskoj. Nije mu bilo teško, uvijek smo išli s autobusom. Tad još nije bilo ni autoputa, tako da smo se uvijek vozili po 12-13, ako ne i više sati do turnira. Tako da, to što se dogodilo prošle godine je stvarno jedna tragedija i često sam znao na mečevima vidjeti suze, radosnice u Mirkovim očima i znao sam koliko mu to znači, htio je dočekati taj naslov. Dvije godine smo izgubili u finalu. Bio je tužan uvijek isto ko i mi i evo te treće godine kad smo uspjeli osvojiti, nije ipak to doživio. Iako moram reći da je sigurno ta tragedija bila i još jedan dodatan motiv, ne samo meni nego i cijeloj ekipi. Kad smo postali prvaci, moramo reći da smo u tom tjednu kad smo digli taj pokal ostali bez velikog trenera Mirka Prpića kojeg ne smijemo zaboraviti i spomenuti jer on je bio kičma tog kluba koji je dao te mlade igrače kao što je Miho Simović, Maro Mileusnić, Maro Prpić, Paulo Mandić, Đuro Mileusnić, jedan veliki trener i ja mu skidam kapu do poda. Sreća, ponos i radost ispunjavali su sportsku dvoranu u Gospinom polju na kraju prošle stolnoteniske sezone. Protekla godina bila je u znaku stolnoteniskog kluba Libertas Marin Color, koji je zasjeo na tron Hrvatske i osvojio duplu krunu. Pa mi smo uvijek bili od početka u play-offu, bili među prve četiri ekipe. Malo je uvijek falo da uđemo u finale, onda smo prije dvije godine ušli u finale i izgubili, ali prošle godine smo imali i dobru ekipu, spojilo se sve i navijači i uprava kluba, sve je bilo zajedno i na kraju nas je malo i pomazila sreća i osvojili smo i prvenstvo i kup, koje je prošle godine, ja mislim da je najbolja u povijesti kluba. To još uvijek zvuči pomalo nestvarno, ali je ali dobro, to smo ipak nekako izmicalo nam je prethodne dvije godine, tako da je čak prošle godine smo možda imali manji smo favoriti bili nego pretprošle godine. Kad nam je pobjeglo protiv Zagreba, ovo je bilo fenomenalno. Koliko je prošlogodišnje finale bilo neizvjesno, govori i činjenica da su se igrale tri finalne utakmice, a svaka je trajala više od 4 sata.
Pa čovjek ne može vjerovati, jer stolni tenis je toliko jedna teška igra, koliko god ovako misli čovjek prebaci loptu preko one mreže. Za moj pojam je to najkompletnija igra, najkompliciranija igra. Možete zamisliti, vi se udalite od stola po 5, 6 do 10 metra, vraćate onu lopticu, čovjek ne može vjerovati da će se vratiti. Ona se vrati i tako igra se jako dugo. Tako da mislim da je to je neviđen uspjeh. Ajde da bude niske, nikad nisam promislio da bi mogao Libertas Color uspjeti ovako kako je sad uspio. Uspjeh je time veći što Dubrovnik tradicionalno nije grad stolnog tenisa. Uspjeh je sjajan. Prvaci Hrvatske iz grada koji nije tradicionalno stolni tenis, tu sport po kojem je grad prepoznatljiv. Uspjeh je izvanredan i to samo potvrđuje dobar i kvalitetan rad u klubu, da postoji volja da se klub održi, da postiže sve bolje rezultate i normalno da angažira što više domaćih kadrova i igrača u klubu. Pa to je sigurno u Hrvatskoj najveći rezultat koji može jedan klub postići. Biti prvi hrvatski kup, malo klubova se može ponositi koji su to osvojili. Žar i borbenost izazvali su simpatije i kod onih nepristranih. Pa u svakom slučaju su zaslužili da budu i prvaci, svaka čast. Evo i njihov vlastiti igrač, što je nama najdraže, je ovoga i bio i najbolji igrač tog superfinala, Simović Miho, je li tako? Tako da evo ga, i to nas je zapravo sve razveselilo. I nas koji smo tu, reklo bi se purgeri, navijali smo za Dubrovnik, čak su i mene malo prozvali da sam pljeskao, što predsjednik ne bi smio pljeskati, jer sam pljeskao Dubrovčanima, jer su stvarno veselilo me da titula ode dolje, jer su oni to stvarno zaslužili. Evo, fenomenalan osjećaj, znajući da je to prvi naslov u povijesti kluba, te također još jedan poseban osjećaj sreće i zadovoljstva, jer sam to ostvario sa klubom iz kojeg sam potekao i koji je iz moga rodnog grada. I evo, stvarno sreća na najvećoj razini. Biti dio pobjedničke ekipe velika je čast. Pa bilo mi je veliko zadovoljstvo da sam imao baš posla s tom ekipom gdje su bili sjajni Simović Miho, i Apis Tomislav, Juzbašić Neven i Tošić Ajoko. Vježbali smo stalno i svaki uspjeh nam se dizao da vježbamo što bolje i bolje. Bio sam oduševljen s dečkima, s njihovim odnosom, bilo je zbilja zadovoljstvo s njima biti u ekipi. U 40 godina stolno-teniski klub Libertas od grupe entuzijasta postao je klub koji se pozicionirao na karti stolnog tenisa. Ne samo u Hrvatskoj, nego i u Europi. Klub je narasto rezultatski jako visoko, mogu samo čestitati iz pozicije ondašnjeg osnivača i recimo to tako osnivača i dugogodišnjeg tajnika kluba na tim vrhunskim rezultatima. Falilo je to osvajanje prvog mjesta, lani je kroz duplu krunu to i mogu samo čestitati i reći bravo. Međutim, kad ja danas vidim što je dolaskom Marinka, što je sa sponzor šnure, što oni danas rade, onda to jest formalno pravno jedan klub, to jest jedna priča, međutim ovo je priča koja prevazilazi sve ono što ma mi nismo uopće to mislili da se to može dogoditi i koristim priliku da i Marinku i svim ljudima oko njega, svim upravi kluba da čestitam da su postigli nešto što mi nikad nismo mogli vjerovati da će to nastati.